Ključna pretpostavka za suprotstavljanje korupcije je izgradnja učinkovitog sustava društvenog integriteta, koji čini zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast, civilno društvo i međunarodne zajednice. Bez učinkovitog djelovanja svih ovih čimbenika, korupcija se ne može smanjiti. I bez te koordinacije u borbi protiv korupcije neće biti učinkovite borbe protiv korupcije. Agencija za prevenciju korupcije želi postati središnja točka koja će okupiti sve one koji bi se trebali i koji se žele suprotstaviti korupciji, što uveliko ovisi od političke volje. Mi smo već duže vrijeme predložili jedan sastanak sa DSTV-om i sa svim pravosudnim tijelom. Međutim, činjenica da u Bosni i Hercegovini imate potpuno 4 odvojena pravosudna sustava. Veoma je teško to iskoordinirati. Građani smatraju da je najkorumpiranije zdravstvo, obrazovanje i policija, no to je samo jedan dio šire slike. Svjetska praksa sugerira da je to nekako najviše oblast javnih nabava, da je to oblast zapošljavanja, ubiranja u biti prihoda, dakle oblasti poreza, carina i tako dalje. Broj procesuiranih slučajeva je nizak, a upravo je procesuiranje prevencija u smislu odvraćanja od korupcije. Na državnoj razini imate samo 3% kaznena djela korupcije i to je sasvim nedovoljno. VSTV mora naći neke mehanizme kako da sankcionira oni tužitelji i oni koji zapravo drže kaznena djela neka u ladici po više godina i onda dođe do sastarijevanja takvih kaznenih djela. To se mora učiniti. Uloga građana u borbi protiv korupcije je veoma bitna. Prije svega u prijavljivanju slučajeva korupcije. No, čini se kako će bez aktiviranja državnih dužnosnika ta borba ipak trajati malo duže.